Kad imate kripto projekt koji pratite i onda izađe vijest da su oni sklopili partnerstvo sa Microsoftom, to je najčešće trenutak kad vi mislite da će otići sve gore u nebo, da će se dogoditi jedna eksplozija, da će se dogoditi jedno ludilo i onda se ne dogodi apsolutno ništa. Mi, mislim ništa, 6-7% je zaista, ajde, nećemo sad reći, nije se dogodilo ništa, ali evo, Aptos je skočio, koliko je Aptos skočio, 6,75%, znači imali smo zaista jedan onako kao ludi, ludi skok ovdje sa, sa 6,70% je skočio na 7,80% i nešto i odmah na nazad korekcija i to je to. I sada, bavimo se sada s tom temom, mislim da će biti jako zanimljivo sada ova tema oko Aptosa i oko tog partnerstva. Ovdje imamo situaciju kako je priča izgledala početkom godine na 18 nešto dolara je cijena bila skočila, sad je ovdje gdje je, znači Microsoft velika velika suradnja, njihov cilj je da zajedno istražuju digitalna plaćanja i umjetnu inteligenciju i to je samo po sebi velika vijest ja ne kažem da smo mi sada u bulu i da sad ludila se događaju i tako dalje u prošlom bulu svaka i najmanja naznaka neke vijesti događale su se eksplozije i sada imamo tu situaciju a, i, i manjka likvidnosti i malo je novca unutra i još nisu velike ludila velike ekstaze opet imamo jednu dobru vijest u loše vrijeme. Međutim, međutim, ja Aptos ne volim, nisam fan, nisam ljubitelj, nemojte mi zamjeriti, nije financijski savjet, nije kripto savjet, ljudi, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjeti. tako da ja pričam samo neku svoja mišljenja, svoje ideje koje ja mogu biti u krivu. Vi za sebe uvijek napravite vaše vlastito istraživanje, ali želim vam reći zašto ne preferiram ovaj Aptos, zašto ga ne volim i, i zašto općenito na, na ovom projektu ćemo i naučiti mnoge, mnoge lekcije kad je, kad je u pitanju pitanja općenito praćenje kripto spacea, kripto tema, kripto valuta. Kad pričamo o projektu Aptos, mi smo početkom godine podijelili te podatke gdje su oni velike, velike količine Aptosa svojim prvim investitorima, ljudima koji stoje iza ovoga projekta dali i prodali su jednu od najjačih fora u kripto svemiru. Rekli su da je to sve zaključano. Oni su rekli ljudima da su svi aptosi zaključani i da ste sigurni da vas oni neće dampati. Međutim, otkriveno je da svi oni svoje zaključane aptose mogu stejkat. I oni su ih stekali i svaki tjedan, 52 tjedna godina dana ima, oni dobivaju dodatne aptose koje na tržištu dampaju i izvlače novac od prvog dana, a od prvog dana do danas svi njihovi aptosi su zaključani i vi ćete reći, je, poštena priča, ne dampaju nas, zaključani su njihovi i oni to ne mogu prodati. I to je recimo razlog zašto ja osobno izbjegavam aptos. Ima jedna greška koju radi 50% svih ljudi u kriptu. Pogledajte taj video, zanima me da li ste među njima, a pogledajte i ovaj lagani shorts. Koji je to kripto projekt koji nije u fokusu ovih dana, u biti bi trebao biti u fokusu.